Značenje imena Elizej je moćni izbavitelj i Elizejeva je karijera bilo djelo obnove. To nema sumnje nagovještava djelo klase koji će u budućnosti biti aktivni zastupnici među ljudima i izvršenju djela obnove u sili tada proslavljene crkve. Među drugim predivnim djelima, Elizej je izliječio vode, tako da više nije trebalo da bude smrti ili neplodne zemlje. On je uvećao ulje siromašne udovice kako bi pokrila svoj dug. Podigao je Šunemkinog sina u život i kada je bila glad u zemlji i za obrok od povrća, za teologe, to jest sinove proročke, se našlo da je otrovan, tako da ga niko nije mogao jesti. Elizej ga je iscijelio i napravio ga zdravim za jesti. On je učinio da kruh kojeg je bilo dovoljno za samo nekolicinu, više nego bude dovoljan za veliki broj. Izliječio je Namanovu gubu. On je također bio Boži zastupnik u pomazivanju Jehuva s čijim rukama je po riječi gospodinovoj preko Ilije kraljevska Ahabova obitelj, uključujući Izabelu, bila u potpunosti posjećena i također svi njeni svećenici. Druga knjiga Kraljevima, drugo poglavlje 19. do 22. redak, četvrto poglavlje 1. do 7. redak, 18. do 44. redak, peto poglavlje 1. do 14. redak, deveto poglavlje 1. do 37. redak i deseto poglavlje 28. redak. Nije teško pratiti u tim Elizejevim dijelima ono što nosi veliku sličnost samom dijelu obnove koje mi već dugo očekujemo. Kada vode istine više neće biti bočate sa pogreškom, kada će biti izliječene na samom izvoru sa jasnim razumijevanjem riječi Božije. Kada će siromašnima biti pomognuto da si osiguraju ulje radosti umjesto duha očaja, kada će mrtvi biti vraćeni u život, kada će nestašica hrane, odnosno istine, biti ozdravljena i obilna i kada će sile i sistemi predstavljeni sa Ahabom i Izabelom i svi koji se ujedine s njima protiv gospodina biti potpuno na kraju svrgnuti. Deveto poglavlje. Čovjek bez zakonja, Antikrist. Uvod. Antikrist se mora pojaviti, biti otkriven i udaren prije gospodinovog dana. Razmotreno suprotno gledište o ovoj temi, proročansko ocrtavanje, rođenje Antikrista, njegov brzi razvoj, povijesna slika i biblijski opis se slažu, njegovo kraljevstvo krivotvorina, njegova glava i usta značajni, njegove velike riječi hule, njegova bogohulna učenja, njegovo zatiranje svetaca najvišega, njegova milenijska vladavina, Antikrist udaren mačem duha, njegova konačna borba i kraj. Neka vas nitko ne zavede ni na koji način, jer taj dan neće doći dok najprije ne dođe otpad i ne otkrije se čovjek bez zakonja, sin propasti. Druga poslanica Solunjanima, drugo poglavlje, treći redak. S obzirom na ove istaknute riječi apostola Pavla, koje pokazuju da lik kojeg on označava čovjekom bez zakonja mora prethoditi dolasku dana gospodinovog, za kojeg smo već dokazali da je počeo svitati, važno je vidjeti da li se je takav lik već pojavio. Jer ako takav lik kojega su Pavao i drugi tako pažljivo opisali još nije došao, gornje bi se riječi trebalo razumjeti kao Pavlova blokada za sva druga svjedočanstva što se tiče gospodinove prisutnosti i uspostavljanja njegovog kraljevstva sada. I ta blokada mora ostati kao nepobitan argument sve dok čovjek bez zakonja ne bude bio prepoznat podudarajući se u svakoj pojedinosti sa proročanskim opisom.
Jasno je navedeno ne samo da taj čovjek bez zakonja treba najprije ustati, nego da se mora razviti i napredovati prije nego dođe gospodinov dan. Prije Kristovog dana, napredak i utjecaj te sile dosegnut će svoj vrhunac i onda će biti u padu. I kroz blještavo svjetljenje gospodinove prisutnosti kod njegovog drugog dolaska, taj čovjek bez zakonja će biti posve uništen. Mi moramo razmotriti ove prorečene okolnosti da bismo vidjeli da li je upozorenje crkvi u Pavlovim danima i dalje primjenjivo u našim danima. Sada, nakon 18. stoljeća, ponovno je iznešena tvrdnja da je dan Kristov došao. I javlja se važno pitanje da li išta što je Pavao rekao ispravljajući pogrešku Solunjana stoji kao prigovor toj tvrdnji sada? Iz apostolovih poticaja crkvi da čeka na gospodinov povratak, poklanjajući pažnju pouzdanoj proročanskoj riječi i iz njegove brige u isticanju znakova Kristove prisutnosti, karaktera njegovog dijela u to vrijeme itd., očito je da je on bio jednako zabrinut da crkva bude bila u stanju prepoznati gospodinovu prisutnost kada on dođe, kao i da ne bude ni na koji način zavedena u pogrešku da je on već došao prije vremena njegove prisutnosti. Pad u potonju zabludu u ranom dijelu doba izložila je one koji su je prihvatili prijevarama antikristovog načela koje je tada već bilo na djelu. Dok promašaj da se prepozna dan gospodinov i njegova prisutnost onda kada je vrijeme za nju, izlaže one koji promašaju prepoznati ga daljnjim prijevarama i lažnim učenjima Antikrista i zasljepljuje ih s obzirom na veličanstvene istine i posebne prednosti tog vremena. Iz toga razloga, apostolova zabrinutost za crkvu na oba kraja doba i njegovo upozorenje, neka vas niko ne zavede ni na koji način. Iz tog razloga, isto tako i točan opis čovjeka bez zakonja, da bi mogao biti prepoznat u svoje vrijeme. Dok su kršćani na kraju ovog doba skloni zaboraviti čak i obećanje o gospodinovom povratku, a kad ga se i sjete razmišljaju o njemu jedino sa strahom i zlom slutnjom, rana crkva gledala je na to sa nestrpljenjem i sa radosnim očekivanjem, kao na ostvarenje svih svojih nada, nagradu za svu svoju vjernost i kao na kraj svih svojih boli. Stoga su vjernici toga vremena bili spremni marljivo poslušati bilo koje učenje koje je tvrdilo da je dan gospodinov ili vrlo blizu ili da je već prisutan. I stoga su bili u opasnosti da budu zavedeni po tom pitanju, ako ne budu bili pažljivi istraživači učenja apostola o toj temi. Crkva u Solunu, koja je bila pod dojmom pogrešnih učenja nekih, o tome da je gospodin već bio došao, da su oni živjeli u njegovom danu, očito je pretpostavljala da je ideja bila u skladu s Pavlovim učenjem u njegovoj prvoj poslanici njima, gdje je rekao da će se dan gospodinov potkrasti tiho i neopaženo kao lopov u noći i da premda ga drugi neće biti svjesni, sveci će biti u svjetlu glede njega. Prva poslanica Solunjanima, 5. poglavlje, 1. do 5. redak. Saznavši za ozbiljnu pogrešku u koju su pali, pretpostavljajući da je dan gospodinove prisutnosti već došao, Pavao im je napisao drugu poslanicu, a središnja misao koje je ispravljanje te pogreške. On kaže, a što se tiče prisutnosti našeg gospodina, Isusa Krista, i našega skupljanja k njemu, molimo vas, braćo, ne dajte se brzo pokolebati u svom prosuđivanju, niti uznemiriti nekom nadahnutom izjavom, ni nekom riječju, ni nekim navodno našim pismom o tome da je gospodinov dan, enestemi, već ovdje. Neka vas niko ne zavede ni na koji način, jer taj dan neće doći dok najprije ne dođe otpad i ne otkrije se čovjek bez zakonja, sin propasti. On je protivnik i uzvisuje se iznad svakoga koga se naziva Bogom ili moćnim vladarom, ili ga se štuje,
te sjedi u hramu Božijem prikazujući se Bogom. Ne sjećate li se da sam vam to govorio dok sam još bio s vama? I tako sada znate što ga zadržava, kako bi se, mislim na Krista, otkrio tek u svoje vrijeme. Uistinu tajna ovog bezakonja prema Kristu već djeluje, ali ostaće tajnom samo dok ne bude uklonjen onaj koji ga sada zadržava. Tada će se otkriti bezakonik. Njega će gospodin Isus ubiti dahom svojih usta i uništiti očitovanjem svoje parousije, odnosno prisutnosti. Pavao je mogao tako izravno pisati o razvoju čovjeka bezakonja prije dana gospodinovog, zbog svog proučavanja Danielovog proročanstva, na koje je naš gospodin također ukazao, i vjerovatno zbog toga što je samom Pavlu u njegovim vizijama i otkrivenjima bilo pokazano veliko pustošenje koje je taj lik trebao napraviti u crkvi. Evanđelje po Mateju, 24. poglavlje, 15. redak. Trebalo bi zapaziti da Pavao ne koristi argumente kakve su neki danas skloni koristiti protiv tvrdnje da je dan gospodinov počeo. On ne kaže, o bezumni Solunjani, ne znate li da ćete vidjeti Krista kad bude dolazio i vaše će uši čuti zastrašujući zvuk trube Božije? I da ćete imati daljnji dokaz toga u grobovima koji se otvaraju i iz njih izlaze sveci? Zar nije očito da ako bi takav kriticizam bio ispravan, da bi Pavao bio brz iskoristiti argument koji je toliko jednostavan i lagan za shvatiti? I čak štoviše, zar činjenica da on ne koristi taj argument onda nije dokaz da takav argument nije i ne može biti utemeljen na istini? Iz činjenice da je Pavao u svom snažnom naporu da ispravi pogrešku pružio samo ovu jednu primjedbu na njihovu tvrdnju, on je time očito potvrdio kao ispravno njihove općenite ideje o danu gospodinovom, da bi on mogao započeti dok bi drugi mogli biti u neznanju o njemu, da bi mogao doći bez izvanjskog očitovanja da ga označi. Međutim, jedini temelj za njegovu primjedbu bio je da najprije mora doći otpadanje i kao posljedica tog otpada razvoj čovjeka bezakonja, koji, tko god to bio, bilo pojedinac ili veliki antikristov sistem kojeg on tako personificira, najprije mora ustati cvjetati i početi propadati prije dana gospodinove prisutnosti. Prema tome, ako ta jedna primjedba koju je Pavao dao više ne stoji na putu, ako mi jasno možemo vidjeti lik u stvarnom postojanju čija se povijest u svakoj pojedinosti slaže sa proročanskim opisom čovjeka bezakonja od početka njegovog postojanja pa sve do sada, tada Pavlova primjedba, koja je bila dobro primljena u njegovim danima i njegova jedina, više nije valjani prigovor protiv sadašnje tvrdnje da mi živimo u danu gospodinovom, danu gospodinove prisutnosti. I nadalje, ako se čovjek bezakonja može jasno razlučiti, ako je njegov ustanak, razvoj i padanje jasno vidljivo, tada ta činjenica postaje još jedan dokaz učenja prethodnih poglavlja, što pokazuje da smo mi sada u danu gospodinovom.